Anđelina, Đina Marjanović i Đorđe Tomić nedavno su postali roditelji malenog dječaka po imenu Minja, kojim je definitivno uljepšao život. Njih dvoje su svoju ljubav započeli u zabavno-humorističnom programu Parovi, gdje su također iznijeli trudnoću skoro do kraja, a u Parovima su saznali čak i za spol djeteta. Mladi roditelji se rijetko oglašavaju na društvenim mrežama, ali su nakon duže pauze podijelili svoje prve slike sa malom bebom sa svojim pratiocima na Instagramu. Kako to izgleda, pogledajte u prilogu. Gina je nakon porođaja istakla da njihov sin liči na tatu. Gina i Đole zasigurno neće ulaziti ponovo u skorije vrijeme u reality, budući da sada imaju pune ruke posla oko male bebe.